nastavljamo dalje sa ciklusom, serijalom Silazak u podsvijest. I večerašnji, to je drugi dio. Znači, imali smo uvod, pa prvi dio. Prošli put smo govorili o o donošenju odluke kao prvom osnovnom koraku promjene naše podsvjesne osobnosti. Bez donošenja čvrste odluke jednostavno naš karakter kao da nije dobio nikakvu instrukciju. Ništa. Kao da u kompjuter vičemo: klikni desnim mišom, klikni desnim mišom. Kompjuter, čak da je zvučnik upaljen i kamera, i on će nas gledati. Ništa on to nakuži, nije to naredba koju on razumije. Naš karakter koji mi predstavljamo u ovom svijetu, s kojim se predstavljamo u ovom svijetu, je zasnovan na podsvjesnim karakteristikama, na podsvjesnim programima, ne na svjesnim. Ovo što mi jesmo prirodno, mi smo to automatski. Sve što jesmo i kakvi jesmo, to je automatski. Znajući to kako ikoga krivica, bilo kakav postupak. A opet s druge strane, neko mora biti odgovoran. Kako biti odgovoran za svoj karakter i za svoje postupke ako nisam svjestan njih? Ako one nisu dostupne meni na svjesnom nivou. Zapravo, naše karakteristike nama su dostupne na svjesnom nivou. Zato smo za njih odgovorni. Zato što imamo priliku kontrolirati svoj karakter, imamo priliku i mogućnost mijenjati ga. Imamo ga priliku i mogućnost i sposobnost i moć naštimati ga. I stoga, ukoliko naš karakter još uvijek nije pod našom kontrolom, još uvijek imamo ispade, da, snosit ćemo odgovornost za to. Da, kušat ćemo gorke plodove nereguliranog uma, nekontroliranog karaktera, nepoznate podsvijesti. Dok god je podsvijest nepoznata, to za nas nikako nije dobro. Nama mora biti jasno da se ponašamo na određen način i zašto se ponašamo na taj način. To nam treba biti sve jasno. Znači, poznavajući, biti svjestan da se ponašam na određeni način i znajući uzroke toga, daje mi mogućnost da to promijenim. Postoji samo jedan način kako oprostiti nekoj osobi radi njenog lošeg ponašanja. Razumijete uzroke njenog ponašanja. U protivnom nije moguće, zamjerit ćemo. Uvijek ćemo misliti sa strane u glavi, ali ipak nisi trebao to napraviti. Ali ipak mogu ste i bolje. Ipak, zamjeram te. Drugim riječima. Zamjeranje, ljutnja, neka vrsta zavisti ili bijesa, javljaju se sukobi, znači želja za sukobima, želja za svađanjem, želja za utjerivanjem pravde i tako dalje. Tu je zbog našeg nerazumijevanja ili nepravilnog razumijevanja situacije, što obično znači nepravilnog razumijevanja karaktera neke osobe. Kad se mala beba ukaka u pelene, mi razumijemo zašto se to događa. I na to ćemo reagirati. Vidi. Fuj, neko se ukakao, jel? A da to neko od nas napravi sada ovdje, ne bi baš dobili takvu reakciju. Ne bi rekli, jesi ukakao? A neka si, ajde, hvala Bogu. Bog te blagoslovio, samo ti nama kakaj ovdje. Neće biti takva reakcija. Ok, dakle, danas govorimo o iskoraku i praznini. Znači, nakon odluke, o kakvoj odluci je zapravo riječ?
To smo inače govorili, se neko sjeća. Koja je glavna odluka zapravo da bi promijenili svoj podsvijest? Koju odluku moramo donijeti? Ko se sjeća? Momentalno. Hmm? Momentalno. Ne kakvu, nego koju? Odbacit sve. Odbacit sve? I Boga, i dušu? Ne, nego obrazac ponašaj. Možda stavljati. Svoči se za to našom. Hmm? Trebamo jednu stvar samo odlučiti. Odbaciti mentalitet uživalaca. Tako je, uživatelja. Znači, nema uživanja za mene. Da, ono pitanje, da ću uživati u budućnosti? Već je odgovor tu, neću. Već sam, neću uživati. Da mi Bog dođe, da nam Bog dođe i kaže, slušaj, od sada pa do kraja života nećeš uživati. Ne moraš nužno patiti, ali nećeš uživati. Nećeš imati materijalnu sreću. Okej? Okay? Okej, okay, dobro, eto, sad to riješeno, nemoj se više oko toga pitat, ništa, nema, jednostavno ćeš biti neuspješan materijal. Okej. Okay. Možda bi nam to bilo lakše, jel, da on dođe i kaže, slušaj, nemoj se ni truditi. Već ti je zagarantiran neuspjeh. Kad bi išli negdje u kockarnicu i došao nam menadžer te kockarnice i kaže, čuj, za ovim stolom je namješteno da izgubiš. Kakav bi osjećaj imali kad bi sjedili za tim stolom? Ako bi sjedili za tim stolom i menadžerom, mi smo sjeli za stol i sad idemo igrat kocku, jel? Dođe menadžer i kaže, stol je namješten, nemoj tu igrat. Kako bi se osjećali ako bi ostali igrat na tom stolu? Koji osjećaj bi imali? Probajte zamisliti situaciju. Da ćemo izgubiti. Gubiti loš osjećaj, jel da? Da. Nekako besmisleno. Jel bi mogli nekako uživati u tome? Teško, jel da? Osjećali bi da varamo sebe i da smo prevareni od strane situacije, da nekako gubimo vrijeme. Čak i da imamo hrpu novaca, gubimo vrijeme. Znamo da ćemo izgubiti. Da mi bar nije ništa rekao. Da je bar neizvjesnost ostala, pa ne znam, pa ću onda igrati za zabavu. Nema veze, jel? Sad, mi u materijalnom svijetu se pokušavamo zabavljati sa svojim životom zato što imamo osjećaj kao da, ko zna, možda neću umrijeti. Možda od mnogih, možda od tisuću. Biću baš ja. Stara pjesma od Josipa Lisac. Ko zna, i u tami kad nikne divan cvijet. Ko zna, jedna od mnogih, jedna od tisuću, biću baš ja. Ko zna, ko da zna, ko to zna, možda da, a možda ne. Možda ne, ali možda da. Idemo potrošiti život. Da vidimo da li me voli ili me ne voli. Znači, inteligentna osoba, i zapravo ne moramo biti posebno inteligentni da shvatimo, ako je već unaprijed namješten gubitak, da se onda u to ne isplati uložiti niti jedan trenutak. E ali, čega je nas najviše strah? Koje koncepta? Nas je generalno strah. Okay, zato što je smrt? Kraj je ego. Gubitak. A kraj je? Gubitak identiteta. A gubitak identiteta je kakva pojava za nas? Konačno. Nepoznato. Ne, nas je strah nepoznato. Uvijek. Strah je prirodna reakcija na nepoznato. Na nešto što nije u domeni našeg znanja. Prema svačemu nepoznatome mi ćemo prvu reakciju imati. Otpor. Obavezno otpor. Ja. To je prirodna reakcija i to je reakcija koja nam pomaže da, navodnike, preživimo u ovom svijetu. Mislim, niko ne preživljava stvarno. Niko stvarno ne umire i niko stvarno ne preživljava. Još niko nije preživio, ali nijedna duša nije ni umrla stvarno. Tako da to. Ja, koncepti koji su zapravo dio ideologije nisu dio stvarnog svijeta. Život i smrt. Preživljavanje i umiranje. Znači, to je na neki način dobro. Nešto nepoznato, mi imamo oprez, otpor. Radije idemo tamo gdje je poznato. Je li je to sigurnije? Možda je ružno, i odvratno i gadno, ali bar znam kako je. Idemo ovim putem, ali tu to je loš put, ali barem znam kakav je. A ovaj tu, čuje, on može biti dobar, može biti ugodan put, a može biti provalijen.
ništa, idemo ovim starim, pa makar polomili tabane i koljena i noge, bar znamo da taj put nekud vodi, da će nekud stići s tim, da. Ili tuda sam već išao, to poznajem. Osoba treba imati malo mentaliteta riskiranja, ja, u sebi. Poduzetničkog mentaliteta. Da bi iskoraknula u nešto novo. Čak i kad idemo u nešto novo, recimo alternativa, duhovni život, pitanje je koliko nam je to stvarno bilo novo. Stvarno nova situacija mora obavezno imati simptom velikog straha kod nas i otpora. Obavezno. Inače nije novo. Čak i ako je nova situacija, kao fol, a nas privlači, to je zato što je u njoj nešto poznato. Ili očekujemo nešto što nam je poznato u toj situaciji. Očekujemo neki osjećaj kojeg mi očekujemo. Zašto očekujemo nešto? Zato što je to poznato. Inače, kako ćeš očekivati ako nije poznato? Očekujem gosta, idem dočekati gosta. Kojeg gosta? Nemam pojma. Je li muško? Ne znam. Je li žensko? Ne znam. Je li dijete? Je li starac? Kako ćeš ga onda dočekati? S kojim jelom? Sa kojom glazbom? Sa kojim riječima? Sa kojom procedurom? Kako ćemo dočekati bilo kakvu situaciju s radošću ili bilo kako dočekati ako je ona potpuno nepoznata? Ono što je nepoznato gledamo izbjeći, a ne dočekati. Mi ne želimo dočekati taj trenutak. Da se suočimo s nečim što ne znamo što je. I što nam ne garantira preživljavanje u sljedećem momentu. To je naš najveći problem. Kada bi mi odustali od preživljavanja ili uopće uživanja, onda bi bili otvoreni za ući u novu situaciju. Tek onda, ako mi želimo preživjeti, ništa od novih situacija, ništa od učenja novoga, ništa od duhovnog napretka. Naš primarni cilj ne smije biti preživljavanje. Materialisti kad ovo čuju, koža im se naježi na svim dijelovima tijela. Molim, kako se usuđuješ to ljudima govoriti, svi normalno. Preživljavanje je najvažnija stvar. Nije istina, zato što je preživljavanje neizvedivo. Zašto bi bila onda najvažnija stvar? Kada neko kaže najvažnije preživjeti. Nije, ne može biti zato što niko ne preživljava. Zašto onda to je najvažnija stvar? Najvažnija stvar na svijetu je uhvatiti prvu pahuljicu snijega. Nije. Jednostavno nije i gotovo. Neke stvari jednostavno nisu važne, a kamoli najvažnije. Tako preživljavanje, pošto je neizvedivo, kao što uhvatiti prvu kapljicu, pahuljicu, ko može uhvatiti prvu pahuljicu snijega? Ko zna koja je prva pahuljica snijega i gdje je pala? Je, baš na Zagreb. Dakle, ovo je jako važna poanta. Preživljavanje je inferiorna stavka u životu duše. Kada duša želi stvarno osjetiti nešto novo, može osjetiti praktički svaki trenutak kao novi, kao novo iskustvo, ukoliko krene putem koji nema u sebi komponentu želim preživjeti. Bitno je samo da preživim, samo da ovaj dan prođe, samo da ovo prođe. Jer u modusu preživljavanja mi nikada ne možemo biti prisutni u sadašnjem trenutku. Nikada. Toga se najviše i bojimo. U stvari, ako ćemo gledati filozofski, ono što je nama najstrašnije i prema čemu imamo najveći otpor je sadašnji trenutak i naša uloga u sadašnjem trenutku. Koja je naša uloga u sadašnjem trenutku? Ljudi će reći, pa ovisi o tome što... Ne. Naša uloga je apsolutna. U svakom trenutku, u sadašnjem trenutku, u svakom sadašnjem trenutku, naša je uloga da smo mi duhovne duše. Vječni djelići svevišnjeg gospodina, njegovi sluge i ljubavnice. Njegovi prijatelji, njegove refleksije, njegovi identiteti, možemo se njegove energije. U duhovnom svijetu njegove žene, mi smo svi ženska bića, ne mislim po spolovilima, tamo toga nema, nego po energiji, mi smo svi žene, u principu ženska energija. Jedino je Bog muškarac. Znači, da bi ikada doživjeli stvarnu promjenu našeg identiteta i postali horoskopski druga osoba,
možemo promijeniti totalno karakteristike svog horoskopa. Zato što horoskop ovisi o zvijezdama, materijalnim položajima, materijalnih čestica u ovom materijalnom svijetu, koje utječu na energiju i dinamiku ovog materijalnog tijela u ovom životu. Ali to nismo mi. To nismo mi. I to je promjenjivo, to je relativno, to nije apsolutno. Ništa karmički nama nije apsolutno određeno. Karma je relativna. To je jedina tema zapravo vedske mudrosti koja je relativna. Sve ostale su od pet glavnih tema. Samo je karma relativna, svi ostali četiri su apsolutne teme. Neko zna osnovnih pet tema vedske mudrosti? Aj probajte. Koja je prava? Šta mislite? Bog. Duše. Duše. Materijalni svijet. Materijalni svijet. Vrijeme. I karma. Nije to. Tako, ako želimo doživjeti, znači, promjenu našeg identiteta, kada na ovaj svijet gledamo jednim sasvim drugim očima. Znači, pogled koji je oslobođen tjeskobe, sebičnog interesa. Kako je to gledati na ovaj svijet i djelovati u ovom svijetu bez da uvijek u svakom momentu pitamo što tu ima za mene. I ako nema ništa za mene, nemam fokus na to. Ne mogu se uopće ni fokusirati, ne mogu uopće obratiti pažnju. Ako nešto ima za mene, onda mi je jako zanimljivo. Jer ako gledamo stalno na ovaj svijet kroz prizmu šta ovdje ima za mene, mi zapravo nikada nismo budni. I nikada ne gledamo očima duhovne duše. Uvijek ćemo vidjeti ograničeni spektrum. Onda nas Krišna ograničuje. Želiš gledati samo stvari za sebe, onda ćeš vidjeti samo mali broj stvari. Naprimjer, ja znam kada idemo ponekad na Hrelić. Neko od vas ide na Hrelić, tu i tamo. Da. I sad idem sa namjerom kupiti Prabhupadove knjige. Evo ga, tu ih imamo gore, to je sve kupljeno na Hrelić. Stvarno. Aha, da. Starija izdanja koja se ne printaju. Starija izdanja koja nisu u printu više, mi otkupljujemo tamo. I onda znam to što idem onim svim štandovima i onim krpama dolje po podu i šatorskim krilima i sve ostalo ignoriram, samo tražim ovo sa strane, ove korice, ali znam točno kako knjige izgledaju, gledao sam ih desetljećima i odmah prepoznam među onim stotinama nabacanih onako knjiga. Samo ovako basim pogled. Detektor. Ali ništa drugo ne primjećujem. To umjesto onih mikrofona, znaš. Silnih, to su sad oni mikrofoni. Takav je naš fokus. Imamo neki interes i onda je naša percepcija ograničena. U ovom slučaju ja se ograničim samo na knjige. Namjerno se ograničim samo na knjige i super. E sada, ako se ograničimo, sad pazite ovo, ljudi će reći za duhovnjake da su ograničeni. Ako vam neko kaže, ako vas neko pita, evo vam trik, ako te neko pita, Jadranko, jel imaš otvoren um? Jesi li otvoren za sve? Što ćeš ti reći? Ja, to je generalno što bih htjeli reći, jel tako, neko društvo pita, jesi imaš otvoren um, jesi otvoren za sve, mi ćemo gledati reći da, a stvari ne bi trebali to reći, jer mi nismo otvoreni za sve. Jesi otvoren za pedofiliju, za nasilje nad ženama, za eksploataciju ljudi, jesi otvoren za zagađivanje okoliša? Ne. Jesam. Of course. Ali ne u smislu odobravanja. Da, ali svačite što hoću reći. Znači, ne, nismo otvoreni. Da li smo otvoreni da prihvatimo da je Bog moj sluga? Pa ne baš. Ne, za to nisam otvoren. Da li smo otvoreni za to da Bog ne postoji? Ne, nisam. Sorry. Jednostavno nisam. Da li si otvoren za to da je možda ovaj svijet napravljen za tvoje uživanje? Ne, više nisam. Nekad sam bio otvoren za to. Sad više nisam otvoren za tu opciju. Nisam otvoren za jako puno opcija. Moj um je ograničen. Da.
ali to je ograničeno. Da, vidiš, ja, moj um je ograničen. Ja, eto, vidiš, nisam znao da ti imaš neograničeni um, ali pošto imaš neograničeni um, svaka čast, eto, ti budi otvoren za sve. Ja sam jako ograničena osoba, znaš. Ja imam limitacije i moram se držati samo onoga što je u domeni mojih mogućnosti. I onda, što može druga osoba na to reći? Ja takav nisam. Ova? Nisam? Dobro, svaka čast. Om namo. E, to je egoistično narcisoidno varanje. Predstavljanje sebe u svjetlu kojem nismo. Ja sam otvoren za sve. Ne, nisam. Ja. Otvoren sam kritizirati sve, to možda da. Čuti tuđe mišljenje i onda ga usporediti sa svojim i reći, nije, moje mišljenje bolje. Za to sam otvoren. Ali. Ok, znači šta bi značio iskorak? Novo iskustvo. Iskorak i praznina idu jedno s drugim. Zato što upozna tome, imamo sadržaj. Skreneš lijevo, pa skreneš desno, onda ti idu ona tri stabla, pa onda ona drvena kuća, pa onda je kapelica, pa onda još dva stabla, onda šuma, onda pruga. I tako možemo do beskonačnosti davati ljudima instrukcije koje su zasnovane na detaljima sadržaja. I pošto je to poznato, tu da idemo. Čak i kući idemo poznatim putom. Nećemo eksperimentirati s nekim uličicama, ili šta ako je slijepa ulica. Pošto ne znam, jel? Svaka ulica u koju uđem, a koju ne znam prije, može biti slijepa. U mojoj glavi. I to je rizik. Iz toga radije neću. Iskorak u nepoznato bi bilo jedino moguće ukoliko je mentalitet s kojim idemo. Ja ne tražim uživanje. Dapače, ako ga ne dobijem, bit ću jako zadovoljan. I onda da bi osigurali da nemamo uživanja, pravi iskorak bi značilo da posvetimo svo svoje vrijeme nečemu drugom osim nas. To je sada trik kako to izvesti u životu. Jer ako provedemo cijeli život uvijek sigurno vezani za sebe i brigu o sebi i ispunjavanje svojih želja i potreba, gdje je tu iskorak? Gdje je tu nepoznato? To je uvijek sve poznato. Kako je to uopće provesti jedan dan ne ispunjavajući niti jednu svoju želju, niti jednu svoju ideju, ne ispunjavajući i ne vodeći se prema niti jednom planu koji smo imali za sebe, za danas. Ne znajući što nas čeka danas za sebe. Kako će mi biti, što će mi biti. Da provedemo jedan dan bez toga sam. Kako je to izvedivo? Kako ćemo napraviti taj iskorak? Da baš provedemo cijeli jedan dan, 24 sata, u potpunosti nemajući kontrolu nad svojim životom. Kako ćemo provesti jedan dan, a da ne uživamo? Idemo nazad, deduktivno. Nećemo uživati ako nemamo... Koje su tri komponente za uživanje? Ne možemo uživati ako nemamo kontrolu. A nemamo kontrolu ako nemamo vlasništvo. Iz toga je pravi iskorak odreći se vlasništva. Znači, razmišljati o sebi kao nekome ko nije vlasnik ničega. U ovoj situaciji čega sam ja vlasnik? Aha, svog tijela. Ne, nisam. Znači, ako neko dođe i na neki način uvrijedi ili povrijedi tvoje tijelo, mi nad tim ne tražimo vlasništvo. Hej, ovo je moje tijelo, zašto si me povrijedio? Ne, ovo nije moje tijelo, iz toga se ne bunim. Ako nismo vlasnici, mi se nemamo što buniti. Naprimjer, vidimo da je nekome na nečiji auto se golub pokakao. Ne jedan, nego njih 20. I to ćemo pogledati napraviti, ups. Pa ćemo se uznemiriti jako.
Ne, nije naš auto. Ali da dođemo i da to nađemo na našem auto. Ajoj. Ja sam vlasnik ovog auta i ovo se tiče mene. I što je, jednostavno, limena kutija je pokakana. Zašto sam na ovo reagirao, na ono nisam, zato što mislim da sam ovaj vlasnik. Kako bi to bilo kad bi prišao svom autu i nađem ga razbijenog? I kažem, o, nemam šta reagirati. Naravno, zvaću policiju i sve to skupa, prijaviti štetu, osiguranju, zvati šlep službu, platiti sve normalno, ali sa idejom kao da nije moj auto. Tretirati kao da nije moj auto, u njemu ne tražim nikakvo uživanje. Joj, sad sa ovim izmetom ptičim ja ne mogu uživati, gleda koja sramota. Sad ljudi prolaze i gledaju me kako stojim kraj auta na kojem je hrpa izmeta. Ili razbijen auto, vidi ovog jadnika ima razbijeni auto, sad će me ljudi vidjeti sramota neka tu. Ne, toga se trebamo odreći. Nismo vlasnik ničega, to je kao da čekamo, kad nas neko zamoli, molim, to ćeš pričekati kraj mog auta dok ne dođe policija. Sam i tamo stojim, auto razbijen, sad pokraden, ovo, ništa, nema sve jedno. Ja samo tu čuvam auto. Ja samo to čuvam nečiji auto, to nije moj auto. I ne vezani smo za ishod i sudbinu tog auta. Bilo kakvog objekta za koje bi mogli biti vezani. Imamo odnos sa prijateljima, sa partnerom, mužem, sa djecom. Idemo probati skinuti vlasništvo sa toga. Možda prije nego što skinemo vlasništvo sa svog tijela i uma, skinemo vlasništvo sa odnosa sa drugim ljudima. Ako ja ne posjedujem odnos s tobom, onda u tom odnosu, onda nemam kontrolu nad tim odnosom. Naprimjer, ti si moj prijatelj, iz toga moraš se prema meni ponašati kao prijatelj, ali ne, nisi ti moj ništa. Možda sam ja tvoj, ja ću staviti u tvoje vlasništvo, ali ne mogu tebe staviti u svoje vlasništvo. Ja ću biti vlasništvo, a ne vlasnik. To je zanimljivo. Biti vlasništvo, a ne vlasnik. I onda, čije vlasništvo? Najidealnije je biti vlasništvo Boga, ali pošto to direktno nam je malo otežano, jel? U ovom slučaju, pošto imamo tijelo, ne vidimo Boga direktno, onda se stavimo u vlasništvo učitelja, napredne osobe, kao što uvijek govorimo, jel? Naprednih ljudi, stavimo se u njihovo. Što to znači? To znači, ti mi kaži što da radim u životu. Ti mi kaži kako da živim i ja ću to slijediti. Ček, neko drugi da mi govori točno kako živim i što da radim i... Zar nije to malo rizik? Da, upravo to. To je ono što poduzetnik radi. Uloži u nepoznato i onda što bude? Stisne zube i... Da, ili prošlo? Je, ide dalje. I on zna, u jednom momentu će napraviti... Izgubili smo. Možeš ugaziti grijanje sad malo. Ali nemam što ne izgubiti, ja nisam vlasnik. Idemo ne gledati na to što ću dobiti ili izgubiti. Idem jednostavno proći kroz ovo iskustvo bez računanja. Bez planiranja računice, dobitka ili gubitka. Svejedno je da li ću nešto dobiti materijalno ili izgubiti. I to znamo da je svejedno, jer u materijalnom svijetu nema ni dobitka ni gubitka. Sve je prolazno, sve je privremeno. Tako taj iskorak se može dogoditi u svakom trenutku. U interakciji sa svakom osobom. Samo se ovoga treba sjetiti. U mojoj drugoj knjizi ja sam opisao u jednom poglavlju planiranje svojih misli i osjećaja. Dakle, naš stari identitet i sve ono što smo mislili, osjećali i radili nosi svoje posljedice koje će se tek odviti u budućnosti. Neke od njih događaju se upravo sada. Za ovu vježbu, znači planiranje svojih misli i osjećaja, esencijalno je imati pravilan stav prema trenutnim događajima u našem životu, a to je sve što nam se trenutno događa posljedica je naših razmišljanja, osjećanja i djelovanja iz prošlosti. Ono što se sada događa nije direktno povezano s našim sadašnjim identitetom, karakterom i djelovanjem, već su to sve posljedice od prije. Tako kad nam netko nešto govori, način na koji nam govori, mi moramo shvatiti, ovo nema veze sa mnom sada, nego sa mnom od prije. Osoba reagira na ono što je naučila da ja jesam.
A to je sve ono što je bilo do sada. Ja sad u ovom momentu mogu promijeniti svoj karakter, biti druga osoba. No, međutim, neko ko mi se ide obraćati, to ne zna. Recimo, ja sad dođem na predavanje i odlučio sam razmišljati drugačije, da Bog ne postoji. Recimo, odlučio sam biti ateista i sjedim sad na predavanje. I ko od vas to zna? Niko. Dok god ne otvorim usta, niko ne zna stvarno što je meni na umu i kako sam se ja promijenio. Stoga bi ispravan stav trebao biti vas, svi, da dođete ovdje bez očekivanja. Ko zna što će, kakud mi sad početi pričati? Ko zna? Možda počne pričati idiotarije kompletne. Moguće, to je sve moguće. Ko zna? On ima pravo se promijeniti. Tako isto, neko od vas može redovno dolaziti ovdje, u jednom momentu prestane dolaziti, više nikad ne dođe. Hoću ja ići za vam i reći, hej, prekršio si moja očekivanja. Ne mogu, nemam vlasništvo nad tim. Mi u svakom trenutku reagiramo na posljedice iz prošlosti. Sadašnjost se reflektira samo u našoj reakciji, našem shvaćanju onoga što nam se trenutno događa. To je sadašnjost. Dakle, naša svijest o sadašnjem trenutku definicija je sadašnjeg trenutka. U principu, duša je sadašnji trenutak, naša reakcija, to je ono što je sada. Ono što je sada ispred nas, to je zapravo reakcija prošlosti. Ne postoji ništa drugo u sadašnjem trenutku osim naše svjesnosti. Ostale stvari, kao što su materijalne forme, vrijeme, osobe i situacije, samo su prirodna posljedica našeg prošlog djelovanja. Mi u ovom trenutku nemamo ništa drugo osim samog sebe i svoje svijesti. Zato se trebamo stalno pitati. Kakva je moja svijest sada, u ovom trenu? Je li puna mira i sreće? Je li nadahnuta ljubavlju? Ako nije, zakon prirode kaže da će se materijalni svijet oko nas formirati na način koji odgovara tim emocijama. Ako, na primjer, iz dana u dan gajimo tugu i strah od gubitka, vrlo je vjerojatno da ćemo u skoroj budućnosti doživjeti nešto na fizičkom nivou što će odgovarati tim emocijama. Izgubit ćemo nekoga ili nešto i onda ćemo imati u navodnike opravdane izgovore za daljnje korištenje tih istih emocija. I tako do kraja života većina ljudi ponavlja iste obrasce emotivnog doživljavanja sadašnjeg trenutka koji im zauzvrat nosi probleme i nesreću u budućnosti. To je, kao što možete primijetiti, začarani krug iz kojeg moramo izaći čim prije. Znači, u sadašnjem trenutku jedino što dolazi do izražaja u sadašnjem trenutku je naša reakcija na ono što se sada događa. A ta reakcija je u potpunosti pod našom kontrolom, ukoliko smo toga svjesni. Ako to zaboravimo, ispada iz naše kontrole. To je jedini trik. Prisjeti se, na sanskritu smaranam. Sjećaj se uvijek. Prisjećaj se. Vraćaj svoj um na tu svjesnost. Kao što će majka stalno podsjećati sebe nakon što rodi dijete. Hej, ti imaš dijete kod kuće, moraš ići kući. Ali kad žena izađe vani, recimo u shopping, majka izađe vani, onda joj stalno u glavi zuji to da je beba, da ima bebu kod kuće. Da se mora, to je zove nazad. Cijelo vrijeme je svjesno toga. A ako zaboravi, što se isto dogodi, recimo žena se zanese u kupovinu ili tako nešto, i zaboravi, moja beba, doslovno skuži da jedno 10, 15, 20 minuta je totalno bila van te uloge, van te stvarnosti. I ako se mi stalno sjećamo ovoga, prisjećamo, onda imamo tu komponentu kontrole. To je jedina komponenta kontrole koju možemo imati. Da se svjesno prisjećamo onoga što je jedino istina u ovom trenutku. Tako, istina u ovom trenutku, kad recimo ja sad pričam s tobom, ti si neka osoba koja meni do sada radi probleme na poslu ili ti si moja žena ili tako nešto. I sad, iskorak našeg identiteta u tom momentu bi bio da gledamo taj moment na apsolutnom nivou.
da izbacimo relativni nivo. Relativni nivo je ti si moja žena, ili ti si moj muž, ili ti si moj prijatelj, ili ti si moj. To je relativni nivo. To je samo sada istina, nije bilo istina prije 10 godina i neće biti istina za 100 godina. Stoga idemo na apsolutnu istinu. Ja sam duša i ti si duša. Ja imam tijelo i ti imaš tijelo. Ja imam Boga u sebi i ti imaš Boga u sebi. Ja putujem ovim svijetom u nadi da ću naći sreću bez Boga i ti to isto radiš. Okay? A ako imam to u umu, čitavo vrijeme, ja, onda će moja reakcija na bilo što se događa biti sasvim drugčija. Drugčije ću prioritete sebi poslagati u glavi. Znači, ako ja znam da si ti duša i da u tom tijelu je duša i Bog, onda moram djelovati u skladu s tim, onda se moram ponašati u skladu. Onda ću se ponašati u skladu s tim, ako sam toga svjestan. Onda ćemo uzeti to u obzir, kao što ćemo uzeti u obzir kad vidimo da je žena trudna. Čim vidimo da je žena trudna, odmah nam se mijenja svjesnost. Odmah se mičemo od nje, dajemo prolaz, odmah gledamo, isto gledamo da li će drugi ljudi u tramvaju isto obratiti pažnju na to. Jel' tako? Ako vidimo da je žena trudna ili neka osoba, stariji čovjek koji se sporo giba, ne samo da ćemo se misliti, nek ćemo isto pogledati da li će i drugi to slijediti. Osigurat ćemo da i druga osoba, odmah nam se svjesnost mijenja. A kad vidimo nekog klipca od 16 godina, jedno da ćemo se pomaknuti, a kamoli da vidimo hoće li se imati gdje smjestiti, nek se snalazi. Druga svjesnost, izgleda kao da smo okrutni, kao da smo pristrani jako. Drugačije, automatski drugačije djelovanje. Ovisi koja nam je svjesnost, čega odlučimo biti svjesni. E sada, djelovanje, komunikacija sa drugim ljudima u kojima mi isključimo naš dobitak, bilo kakav, interes, računicu, uživanje, kontrolu, vlasništvo. Bilo kakvo uživanje i dobit, ako isključimo, onda što nam ostaje? Što će onda biti? Ne znam. To je trik. Praznina. 3 točke. Vidjet ćemo. Što ako bude bol, onda ću kušati bol. Što ako bude uživanje, onda ću kušati uživanje. Prepuštam se pa šta mi dođe. Ako mi dođe zadovoljstvo, prihvaćam. Ako mi dođe nezadovoljstvo, odnosno bol, neugoda, prihvaćam i to. Ali ima jedan dio našeg uma koji će kategorički odbijati ovo neugodno. Ali ček. Ugodno to da, ali neugodno neću. Na to ne pristajem, ni pod razum. Ne želim da mi bude nešto neugodno. To je ono što nas spriječava da napredne. Se bojimo da ćemo možda kušati neugodna iskustva. Naprimjer, ako ja vjerujem Bogu i ako se predam Bogu, što ako On mene iznevjeri? Što ako se ne pobrine za mene? Ako ja ne mislim na svoje financije u strahu i tjeskobi i depresiji i jednostavno kažem, Bože, ti menadžiraj moj život. Ne mislim sad da ništa ne radimo, nego ću reći da se ne brinemo. Jednostavno se da se ne brinemo. Da živimo, kako nam Bog da, ali da se ne brinemo za svoju egzistenciju. Što ako On otkaže? Ako se ne pobrine za mene, ja onda propadnem. Čega se mi tu bojimo? Mi se bojimo da će nas Bog iznevjeriti i da mu više nikad onda nećemo vjerati. Ovo malo vjere ili nedostatka vjere što imamo može lako biti poljuljeno ako ga idemo testirati i onda nas On iznevjeri. Koje je onda rješenje? Znači, gdje moramo biti da bismo dobili još jaču vjeru u to da nas Bog neće iznevjeriti? Evo, sad dovršavamo dakle ovu temu. Znači, iskorak, to se zove iskorak vjere. Znači, iskorak vjere je kad nemamo vjeru, a djelujemo kao da imamo vjeru. Znači, to je rizik. Kao kockanje. Bacimo kocku kao da znamo da ćemo dobiti, a nemamo blage veze. To je ta ideja. Bacimo kocku. Skočimo iz aviona s padobranom. Niti jedan padobranac ne može reći da će mu se oba dva padobrana 100% otvoriti.
Niti jedan padobranac to ne može reći. Niti jedan pilot ne može reći da će mu oba krila izdržati i da će sletiti doli kako treba. Mislim, oba krila dovoljno da kotači se ne otvrde, ono da se samo jedan spusti i on već ima 90% šanse da će poginuti. Pilot više od 95% šanse da će poginuti ako bilo što ovdje krivo. Ja. I on to zna. I sve jedno ide u taj iskorak. Idemo u zrak. Ja. Idemo u mogućnost pogibelji. E sad, ako neko kaže, ali ja hoću imati potpunu sigurnost da, ne, da mi se neće ništa loše dogoditi. Onda se hvali more, drž se kraja. Tako kaže dalje u Dalmaciji. Hvali more, ali se drži obale. Super je more, super sa obale. To je kako mi obično u duhovnom životu. Ja bih prakticirao duhovni život, ali da se ne moram maknuti sam iz moje materijalne egzistencije. Da ne moram svoju materijalnu egzistenciju remetiti ili uznemiravati. To jedno s drugim ne ide. Naša materijalna egzistencija mora biti uznemirena duhovnim napretkom. Hoće 100%. Ako nije, nešto to nije u redu. Nešto nismo dobro napravili. Ona mora biti uznemirena. Zato što će nas to dovesti u situaciju nesigurnosti. Kada ne možemo ničemu materijalno vjerovati, tako da bi mogli vježbati predavanje duhovnom. Taj iskorak se radi, a još više o tome govoriti malo detaljnije ovu nedjelju, kako stvoriti povjerenje, potpuno povjerenje, znači to je prirodno nastavlja ova tema. Kako stvoriti stvarno povjerenje u Boga? Eto, ako ne možete doći u nedjelju, večeras možemo dati zaključak, pa ćemo onda analizirati kako se inače razvija povjerenje u nekoga. Što se s povjerenjem prvo radi? Daje se. Prodaje, poklanja, mijenja. Šta se s njim radi? Daje se. Poklanja, misliš? Ok. I šta onda? Kad nekome daš povjerenje, šta onda? Ne očekuješ ništa. Ne očekuješ ništa nazad. Je li to inače tako? Je li to ti tako radiš? Naprimjer, nekome vjeruješ, da li u glavi imaš da, ono, da očekuješ da ta osoba isto te vjeruje? Kako bi se osjećala da ti nekom daš povjerenje, onda vidiš da ta osoba tebi ne vjeruje. Zar ne bi povukla svoje povjerenje isto? Ne. Vi. Svako bi se osjećao povrijeđeno. Šta? Ti meni ne vjeruješ, a ja tebi... Ja tebi posudio 1000 eura, a ti meni nećeš ni 100 kuna. Zar se to neće osjetiti u našem srcu? Možemo mi glumiti da ništa ne očekujemo. Možemo napraviti eksperiment. Idem sad s ovom osobom, ok, to da, ali inače, jel? Kad ne razmišljamo o tome, kad idemo prirodno, povjerenje mi nikada ne dajemo. Šta mi radimo sa povjerenjem? Jel ga poklanjamo? Mijenjamo, jel? Povjerenje nekom od... Ok. Ko u tebe nema. Mislim, znači, dođem tebi i ne dajem ti povjerenje, nego uložim, je li tako? Uložim povjerenje u tebe. Da, uložim. Jel bi to moglo biti ispravno? Idem sada uložiti povjerenje u ovu osobu u očekivanju da će mi se to povjerenje vratiti nekim prijateljstvom, da će taj ulog uzvratiti povjerenje, da ću dobiti povjerenje od te osobe. Znači, to nije davanje, to je ulog. Ja? To je zapravo trgovina, je li tako? Trgovina. Stoga, kad nekome dam u trgovini, to je prisutno očekivanje, ali ne samo očekivanje, nego isto i upozorenje. Ja sam ti sad dao, i sad pazi da i ti meni daš. Jel, ako ti meni ne daš, onda si me razočarao i povrijedio, i onda ja povlačim povjerenje i ulog i sve. Tako, to je s jedne strane ulog, s druge strane upozorenje. Pazi sad. Naprimjer, Ivan me pita sad, ja recimo da imam novi auto. Nemam, ali recimo da imam novog Mercedesa i Ivan kaže daj mi posudi auto do Karlovca i nazad. I ja uzmem onaj ključ, u stvari nije ključ, nego samo onu kuticu, jel, na daljinski.
Pazi se. Sad ti dajem ovaj auto, ali pazi, ovo je skup auto, hoću da mi ga vratiš i u boljem stanju nek što si ga uzeo, ima da ga provučeš kroz car wash. Znači, to nije davanje. To je sada ulog. Ja ti dajem ovaj auto, ali pazi, jedna ogrebotina i gotov si. Zar nije u tome uključena i prijetnja? Da ne zvuči to malo kao prijetnja? On će sada posuditi to od mene, ali je dobio prijetnju, a ne povjerenje. Biće u strahu. Ha? Biće u strahu cijelo vrijeme, da. Znači, on je pod prijetnjom. Tu se povjerenje ne izgrađuje. Čak i ako ga on vrati neogrebano, da li ja imam povjerenje u njega potpuno? Ne, još uvijek ne. To će samo biti kao olakšanje. Oh, okej, okay, nije mu se ne. Ne, samo dali upozorenje u Mostar. Molim? Čim sam dali upozorenje u Mostar, to ne... To znači da ja nemam povjerenja. Da. Tako da nemam povjerenja i onda ću izreći prijetnju. Da. Ja, tako da bi... A on će vrati strah. Ja. Stoga, naš odnos... Možda će auto biti zaštićen, okej, okay, ali naš odnos neće. Auto će preživjeti, ali naš odnos neće. Stoga se povjerenje poklanja sa idejom, sada me možeš povrijediti. Sada me možeš prevariti, ja to dopuštam i od toga se ne branim. To je iskorak. I ono što nas čeka je praznina. Sad čeka. Možda ćeš dobiti šaku u trbuh, a možda ćeš biti pomilovan po glavi. Sad čekaj i nema ovog stava kao što će sad biti, nego ono, otvoreno, široki ruku. Kad nekome damo povjerenje, mi moramo reći u glavi, ako me osoba izigra, ako izigra moje povjerenje, ako me prevari, ok. Ja neću uzeti to kao da me prevari, kao da me prevarila ta osoba, jel to dopušta? Možeš me prevariti. E sada, inteligentna osoba će dopustiti da ga neko prevari jedno. Pa onda, ako nije potrošio unutra sve svoje zalihe, onda će mu dati još jednu priliku. Ajde, evo, još jednu priliku. Ako smo stvarno otac, majka, prijatelj, ne znam, još jednu priliku. Možemo takvih prilika davati koliko god hoćemo, ali svaki put kad je damo, kao da je prvi put. Tako treba biti. Inače je pamti pa vrati. Ok, ovo ti drugi put dajem auto u ruke. Ako ga i ovaj put ogrebeš, ili ako ga i ovaj put dovedeš kasno, ili ako i ovaj put, sad ti glava leti s ramena. Znači, sve ono je bilo pamćenje na dodavanje prijetnje, na dodavanje očekivanja. Ništa to nije bila druga šansa. Zapravo, ne smijemo ljudima davati drugu šansu, jer to znači da pamtimo onu prvu. Uvijek dajemo na novo, novu šansu. Novu znači da je nova, kao da je prvi put. Do kada? Mi odlučimo. Znači, ja ću u glavi reći, dajem joj još jednu šansu. Ali ovaj put je kao da se ništa nije dogodilo. Ali, ako je ovaj put prekrši, više neću davati šansu. I dobro, nema zamjeranja, nema ničeg, jednostavno si donio odluku o ovoj osobi, više neću davati šansu. On nisam povrijeđen, zato što sam ja odlučio toliko šanse dati, jer meni to je bio moj kapacitet. Ja imam kapacitet da me tri put prevariš. Četvrti put će me već boljeti, ali to je moj problem. To je onda moj problem, ono ću reći sebi zašto to radiš, kakud mi, nemoj to više raditi, drugi put, tri puta i dosta. Toleriraj nekoga 6 mjeseci, ne 2 godine. Toleriraj ga 1 mjesec dana, ne 6 mjeseci. Ako vidiš da nakon 6 mjeseci si sav spržen i ljud i nezadovoljan, onda to te samo degradiralo onda. To onda mi sebe sami degradiramo. Tako, taj iskorak povjerenje, dati povjerenje Bogu. Znači, Bože, u tvoje ruke svoj život predajem, pa ako osjetim patnju, ja neću to uzeti kao nešto, kao neko zlo. Niti ću ti prestati vjerovati zbog toga. Ja prihvaćam i patnju ako je to ono što ti misliš da je dobro za mene. Nema rušenja povjerenja samo zato što ja ne uživam. Odustao sam od uživanja. Šta će sada biti sa mnom? Nemam pojma. To je kad dođemo živjeti u ašram, na primjer. Kad dođemo živjeti pod potpunu kontrolu našeg duhovnog učitelja, ako ga imamo, ili autoriteta naših duhovnih. Naš duhovni učitelj može nama reći, sutra ideš u kinu. Ideš tamo
prakticirati duhovni život. Onako kako ti ja kažem. Ali ideš u kinu. I ne možemo čak ni reći zašto u kinu. Kako mi zašto? Imaš neka očekivanja za sebe, imaš očekivanja da ostaneš tu u Hrvatskoj. Zašto imaš očekivanja da ostaneš u Hrvatskoj? Ne bi trebalo imati nikakva očekivanja za sebe. Ali ovdje mi je lakše. Kako je lakše? Ne možeš misliti na svoje uživanje. I otkud znaš da ti je lakše? Ono je novo, možda je ono lakše. Aha, znači nas će Bog stavljati u situacije koje su nove, za koje ćemo mi misliti unaprijed. I ovo je očin biti teže, kako znaš? Pa ne znam, da, ako nisam nikad probao, onda ne znam, možda će mi biti lakše. Znači 50% šanse da svaka nova situacija koju mi prigrlimo za naš duhovni napredak, da će nam olakšati život. A moguće je da će nam ga otežati. Jedno i drugo je moguće. I sada, mi bi trebali reći, ako mi je oteža, prihvaćam. Ako mi je olakša, prihvaćam. I sad je ta frka u iščekivanju. Neke od situacija će nam dovesti teškoće, neke od situacija će nam donijeti olakšanje. Neke od tih poteškoća će nakon nekog vremena postati olakšanje, a neke od prijašnjih olakšanja, što smo mislili da je olakšanje, u duhovnom životu ćemo vidjeti da je zapravo otežana stvar. Naprimjer, lakše mi je kad se ne moram ujutro rano dizati. Ali u duhovnom životu kasnije to postaje otežavajuća okolnost da se ne moram ujutro. Jer ja se želim ujutro rano dizati, ali me to čini sretnim, duhovno sretnim. I materijalno i sve. Dok recimo na početku, jel? Da nam neko kaže, nemaš izbora ujutro se ustati ili ustati, moraš se ujutro ustati rano. To bi bilo kao, to mi neće biti uživanje. Mi bi sad odmah zaključili, ne, možda prvih tjedan dana, ok, ali ako to se nastavi mjesecima i mjesecima, znam ja sebe, to će meni biti koma. Kako znaš, nisi nikad bio u toj situaciji. Pa, da, nisam, ali pretpostavljam. E, nemaš pravo na to. Jer ako ideš pretpostavljati što će biti u budućnosti s tobom, onda znači da ograničavamo Boga, njegove djelatnosti, i budućnost, i sadašnjost, i prošlost. Sve ograničujemo. Na osnovu onoga što sam ja bio prije, ja zaključujem što će biti u budućnosti. Na osnovu toga kakav sam bio kao ateista, ja zaključujem kakav ću biti kao teista. Znači, znam kakav sam kad nisam predan Bogu. Evo ovakav. Kakav ću biti kad se predam Bogu? I ovo je vjerovatno nesretan. Kako znaš? Kako možeš? To je totalno neznanstveni odgovor. Kompletna špekulacija. Jedini način da saznamo kako je to biti predan Bogu je biti predan Bogu. Ja, da probaš. I to dovoljno dugo i dovoljno ispravno da možemo reći, e sad znam kako je to. Kao kako je to skočiti iz aviona? Pa moraš skočiti iz aviona, e ali to povlači rizik da da mi je to zadnje što će napraviti u životu. Je, točno. Ali meni se ne da riskirati. E, onda nemoj. A onda neš imati to iskustvo. I nećeš nikad moći znati što to znači. Nikad se nećeš moći odlučiti da li želiš dalje takva iskustva imati. Da li možda želiš biti padobrana cijeli život. Znači, što se obično događa? Kad ljudi krenu padobranstvo, to ih povuče svi, onda žele nastaviti. Svi, ali svi. Tamo da dođu samo jednom, to sam ja gledao cijel dok sam bio tamo. Dok sam skakao, dok sam bio u toj školi. Kogoda dođe, stari, mladi, dođu jednom samo za rođendan skočiti tandem i to. Slete dolje i onda, hoću opet. Ali sad je tek jasno da se padobran ne mora otvoriti. Sad tek vidiš, jel? Kad se jednom otvori, sad možeš zamisliti. Ok, što zamisliti da se nije otvorio, da nastavimo padati. Idem opet gore. Idem opet to napraviti. To je iracionalni potez. Sad vidiš koliko je opasno kad si skočio, mislim. Ali zanimljivo, šta onda padobranac vidi? Sad on vidi koliko je to predivno. I da bi bez te opasnosti ne bi bilo predivno. Kad bi skakali sa 60 cm visine, ne znam koja oprema, i da je na nama ne bi nikakvo uzbuđenje bilo. Nema. Znao sam da mi neće biti ništa. Ovako ne znamo. Predamo se tom skoku, tom zraku, tim aerodinamici, za gravitaciji, pritisku zraka, otporu vjetra, što nek s nama radi. Sad, šta bude? Jednom kad iskočimo iz tih vrata, nema više nikakve sigurnosti ni garancije. Ono što imamo se zove slobodan pad.
Slobodan pad je u potpunosti pod kontrolom zakona prirode. Potpunosti. Ono što padobranac može napraviti je kontrolirati formu svog tijela dok pada. I to je sve. Dok pada. Ali i dalje pa ne može on zaustaviti pad. Ne može reći stop, ček, idem malo nazad. Nema. Uvijek ide u jednom smjeru. I tako je kad se predamo Bogu. Ne može onda ček. Zamislite da nas neprijatelj zarobi. I ruke u vis. I mi dignemo ruke u vis. I onda oni kažu, sad ste zarobljeni, vi ste naši zarobljenici. Mi onda, okej. Može, vaši smo zarobljenici, ali pod 4 uvjeta. Prvo, hoćemo 3 topla obroka na dan. Hoćemo udobne fotelje i krevete. Hoću da mi je ormar okrenut prema sjeveru i da mi je televizija okrenuta prema istoku i da imam internet. Da to ne dolazi opet. Oni će se nasmijati i reći ne. Dobro, ali onda što ćemo dobiti? To nećemo vam ni reći. Kako? Ali ja hoću osigurati prije nešto se predam. Nemate. Predaja znači upravo to da više nemaš kontrolu nad sobom. Nemaš kontrolu nad svojim životom. To znači predaja. Ako smo mi mislili da je predaja nešto drugo, predaja to je certifikat koji dobiješ od Boga da sad možeš raditi što je tebe volja. Sad možeš uživati u ovom svijetu koliko te volja. Zapravo je predaja upravo suprotna. Odustajanje od bilo kakvog uživanja. I onda, što će biti sa mnom? 3 točke. Vidjet ćemo. Što god da bude, ja ću prihvatiti. I ako ne znam kako prihvatiti, pitaću svog nadređenog kako ovo prihvatiti. Uopće se ne moram brinuti ni za šta. Sve što god mi dođe, bit će objašnjeno. Kao što ne moramo misliti kako će naša probava provariti nešto. Jel neko naštimava sebe posebno na kikiriki ili avokado ili salatu? Aha, sad moram naštimat probavu da ovo... Ne, mi je progutamo i onda se predamo. Što ako se ne provari? A, ništa da će me boliti želudac, povraćat će me ću proljevi, zaštop i tako dalje. Ja. Jel to moguće? Ja moguće. I nije vas strah jesti? Ha, nije, što ću moramo jesti. Ali nema garancije da će se provariti? Nema. Ali ipak, da li vjerujemo našoj probavi da će se ipak prevariti? Ja vjerujemo, ipak vjerujemo, ali tako. Zašto? Pa do sad se sve prevarilo. No i ono što nije malo izleti van i opet to sve prođe na neki način. Nikad nije bilo da nije nekako bilo. I nikad neće biti da neće nekako biti. Ali u jednom momentu, da li će naša probava stati kompletno? Da. Jednog dana će stati za uvijek. I više neće ništa htjeti variti. I mi to znamo. Unaprijed još uvijek joj vjerujemo da taj moment nije sada. A što kad dođe, ćemo morati prihvatiti to? Da. Gotovo je sa jedanjem i varenjem. Sada umirem. Ovo su zadnji dani mog života, više nemam probavni trakt. U ovom svijetu mi se predajemo nepoznatim silama. Čitavo vrijeme. Mi gazimo po ovim stepenicama vjerujući da će konstrukcija tih stepenica da je kvalitetno izgrađena i da će nas i dalje držati. To je sve slijepa vjera u principu. To je sve vjera koja nije zasnovana na potpunim informacijama, samo na osnovu vlastitog ograničenog iskustva. A do jučer su funkcionirale, valjda će i danas, ali to nije ispravno argumentiranje. U jednom momentu stepenice posustanu i propadnu. U jednom momentu samo. Jedan dan više ne funkcioniraju. Ako mi se ujutro ustajemo, vjerujući da voda i dalje nije otrovana, palimo vodu, tuširamo se, pijemo, kuhamo, vjerujemo da nije plin pušten u naš stan i kad upalimo svjetlo da ćemo eksplodirati, imamo tu vjeru. Mi već poznajemo kako se živi na taj način. Mi imamo vjeru u stvari u kojoj uopće ne možemo imati vjeru u stvari. Ali imamo, prisiljeni smo, jer drugačije ne možemo živjeti. Tako trebamo gledati duhovni napredak, zapravo trebamo imati vjeru u Boga, inače ne možemo živjeti sretno. Ne možemo živjeti sretno, uvijek ćemo živjeti u tjeskobi. Tako trebamo dopustiti Bogu da nas povrijedi. Kada mu se predajemo, predajemo se sa idejom i neka me povrijedi, iako je to u navodnike ta riječ povrijedi, Bog me ne može povrijediti. Ali može tako izgledati. Ako mi oduzme materijalne stvari, ja to neću gledati kao povredu. Znači, dajem dozvolu Bogu
Iako mu ne moram da dozvolu, on to radi ovako inako već. Ali iskorak bi bilo, dragi Bože, od danas pristajem na bilo kakav tvoj tretman. Dočekat ću ga kao dobrog gosta. Znači, kako god da me tretiraš kroz druge ljude, situaciju, dao mi, ne dao mi, ispunio mi, ne ispunio mi, pomazio me ili me opaprčio po kičmi, ja prihvaćam to sa osmijehom na licu, sa zahvalnošću u svom srcu i sa dobrim dijelima na fizičkom nivou. Znači, ako me neko pljusne, ja ću mu okrenuti drugi obraz. I reći, oprosti, da li ti je moj ovaj obraz bio previše grub za tvoju ruku? Evo, probaj na ovaj, možda je ovaj malo mekši za tvoju ruku. Znači, neću, ali stvarno, ne sarkastično, nego ću stvarno se potruditi da vidim svaku situaciju kao milost Božja. Na neki način, ne na bilo koji način. Na neki način je ovo milostivo za mene. I one situacije koje ne mogu odmah sebi jasno objasniti, prihvatit ću ih s vjerom. Ovo je na neki način dobro za mene, vrijeme će pokazati zašto. I dokle tako? E, to je to. Praznina. Nema određenog. Nema limitacija. Nema uvjeta. Ne postavljamo Bogu uvjete. Tako se ego mijenja. Tako se naša podsvijest otvara. I vidit ćemo, da bi ovo mogli raditi, moramo biti svjesni cijeli dan. Cijeli dan okretati. Znate, ono kao ona glazbena kutija. Tlin, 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 tlin. Pustimo tlin, tlin. Kao harmonija. E, isto. Dogod pumpam, ide. Čim prestanem pumpati, ovdje dolje ima, u harmoniju ima unutarnji mijeh, koji s ovim vanjskim. Pušemo unutarnji, sad se unutarnji puni. Vidite. Sad mogu neko vrijeme svirati. Gotovo. Nema pumpanja i potroši se sve. Dakle, zaključak. Iskorak iz mentaliteta uživanja. Iskorak iz osobnog interesa. Iskorak iz planiranja, računanja, mjerenja, vaganja. Iskorak iz sigurnosti lažne. Mi nikad nemamo pravu sigurnost. Uvijek je lažna sigurnost. Mi pretpostavljamo da će da nas danas niko i ništa neće zgaziti, udariti, posjeći, porezati, počupati, ukrasti nam nešto. Mi nemamo, nigdje ne postoji takvo osiguravajuće društvo koje će nas od toga osigurati da se to ne dogodi. Stoga mi moramo biti otvoreni za takav događaj. Ljudi se šokiraju, ne mogu vjerovati da mi je neko ukrao auto. Zašto ne možeš vjerovati? Što se to ne događa ovdje na ovoj planeti? Što se to ne događa ljudima kao što su ti? Ali da, kud baš meni? Ok, aj upri prstom, koga? Koga onda hoćeš da Bog na ovaj način tretira? Kome hoćeš da ubije dijete, ako ne tebe? Ajde, čije dijete hoćeš da... Kud baš moje dijete? Aj, pokaži čije onda. Ja. Muko moja prijeđi na drugoga, jel? To je taj demonski sustav razmišljanja. Ne, ne, muko moja je moja muka. I ja je sa zadovoljstvom prihvaćam. To su tako neke komponente razmišljanja koje nam osiguravaju da zadržimo svet, uzvišeni mentalitet. Što se događa s tim? Kada uspijemo zadržati takav mentalitet dugo vremena, onda ulazimo u domenu Božje milosti. Gdje Bog itekako vidi što mi žrtvujemo i što radimo. Itekako vidi kako iskoračujemo u prazno. Kako skačemo bez sigurnosti da će nam se padobran otvoriti. I imati vjeru, znači riskirati za Boga. On to gleda kao, aha, razvijaš vjeru u mene, ok? Ti meni daješ povjerenje, davat ću i ja tebe. Ali moramo biti sigurni da dajemo povjerenje Bogu. Moramo biti sigurni u to, protivno ne možemo očekivati da će nam On uzvratiti sa povjerenjem. Kako nam Bog daje povjerenje? Stavlja nas u situacije više moći. Daje nam više moći.
nad sobom, nad drugima, nad životom, nad energijom, nad resursima. Otvara nam vrata u kojima iskustava u kojima ćemo dobiti i materijalno uživanje. Ona su praktički neminovna. Naprimjer, dobiti neku poziciju ili moć ili novce ili resurse neminovno donosi materijalno uživanje. I ako mi nismo odvojeni od toga, on neće imati povjerenja da nam da. On zna, ako mu sad dam to, to i to što on traži od mene ili što možda misli da mu dobro došla, on će se maknuti, on će izgubiti vjeru u mene. Ako mu ja sad dam puno novaca, on će izgubiti vjeru u mene. Kako ćemo izgubiti vjeru u Boga ako nam on da puno novaca? Onda počinjemo ovisiti o novcima, a ne o Bogu. Sad imam novaca, sad se ne moram misliti. A ovako dok nisam imao novaca, svaki sam se mjesec molio Bogu. I svaki mjesec mi je on dao i svaki mjesec ja sam izgrađivao vjeru u njega. Sad mi je dao dobitak na lotu, više se ne moram misliti za rentu i ne mislim više na Boga. Kako je to dobro za mene? I što je primarno u životu? Imati hrpu para ili vjeru u Boga? To je ono što je primarno. Da mi sebe pitamo, što bi radije, da imam izgrađeni odnos sa Bogom ili sve pare ovog svijeta? Što bi radije, da imam izgrađeni odnos sa Bogom ili da imam najidealnijeg partnera koje mogu zamisliti? Ili životne situacije? To je ono što mi moramo pitati sebe. I da li smo spremni izgubiti novce, partnera, dobru situaciju u materijalnom životu za cijenu da dobijemo povjerenje Božje i odnos s njim? Da li smo spremni cijeli život živjeti u siromaštvu? Pod cijenu duhovnog napretka. U smislu da dobijemo duhovni napredak, a da žrtvujemo materijalnu udobnost. To trebamo sebe pitati, ovo je retoričko pitanje, ono zahtjeva razmišljanje. Reci. Što to znači da ćemo riskirati za Boga? Riskirati za Boga znači učiniti ono što je ispravno, čak i u situacijama kada to oduzima naše uživanje, oduzima nama energiju, oduzima nama... Materijalni status nam degradira, da tako kažem. Okay, a što je to što je ispravno? Kako? Što je to što je ispravno? Učiniš ispravno. I sad, znači, što je to što je ispravno? Ono što nam učitelj kaže. Znači, uvijek je ista stvar. Slijediti autoritet. Ispravno je ono što ti autoritet kaže. Zašto? Baš zato što ti autoritet kaže. Čak i ako je neispravno u moralnom smislu, na primjer, šta ja znam, učitelj ti kaže idi vani i ne znam prodaje ove knjige, ali kaže ljudima da je to za ne znam, neku charity, ono, dobrotvornu organizaciju, ali nije baš skroz istina. E sad, on ti je to rekao i ti to radiš i to nije ispravno i ne znam, uhvatite policija ili karma te nekako snađe, zapravo ti nisi odgovoran za to. Odgovoran je tvoj učitelj. Karmički je tvoj učitelj odgovoran. Što ti je rekao? Znači, ti ne kao vojnik u ratu, znaš, on će poubijati puno ljudi, ali kad dođe na sud kasnije, on će reći ja sam slijedio instrukciju, ja sam morao slijediti zapovjed i bit će oslobođen. Tako, ispravno je ono što ti autoritet kaže, čak i ako je neispravno. Ali ne shvaćaš, ti si oslobođena karme, samo radi toga. To je sada, naravno, kad vidiš da ti autoritet daje neispravne instrukcije, provjeriš naše sama, jel? Sa šastrama i sa drugim svetim osobama, odmah moraš mijenjati autoritet. Dužnost nam je mijenjati autoritet dok ne nađemo ispravni autoritet. Tako, shvaćaš? Znači, mi sami ne možemo odrediti šta je ispravno, šta je nije. Ako ti kažeš ja sam odlučila što je ispravno, onda si ti autoritet. I onda nemaš nikoga iznad sebe, drugim riječima, onda si ti Bog, onda si ti u poziciji Boga. Tako, uvijek treba biti neko iznad nas ko će nam odrediti šta je, šta nije. Ili koji će imati kritički osvrt na to što mi radimo i ako nam kaže ne, nije u redu, da mi onda promijenimo. Jer ako ja mislim da znam najbolje, drugim riječima niko mi ne može reći da nešto radim krivo ili niko mi ne može reći da nešto ispravim, onda nisam pod Božjom nisam predan. To nije predanost. To je bježanje opet od Boga. Da li onda isto pod Božjom zaštitom, ako mi ne pokaže tipa sad ti da primeš sa vojskom i to, mislim, kako ja ne bi odgovarao? Zašto bi ja tom čovjeku rekao, ja bi prvi spustio pušku dva, rekao ja neću ubiti imam. Recimo u ratu si. U ratu sam, da. I sad dođe naredba da trebaš pucat po nekoj zgrade i ti tamo vidiš isto i civile da trče i imaš sumnju recimo naredbu, jel? Ok, ali ima svoju inteligenciju da misli zašto da pucam po toj zgradi i koju u toj zgradi. Ali rat je. Ofenziva je, bitka je. Došao si na frontu prije 5 minuta. I naš blage veze koja je situacija. Ti si običan vojnik. Instrukcija ti je, ne instrukcija, nego naredba ti je pucat po onoj zgradi. Ti tamo vidiš neke civile. Pa ne znam.
Jer znaš što se dogodi ako budeš sumnjao? Pa meni ću... Dobit ćeš metak u glavu. Da. I to od svog komandanta. Tako da ne, da ne, da ne strada cijeli garnizon zbog tvoje sumnje, jer tamo su možda vojnici koji su prebučeni u civilu, a ti to ne znaš. I dok oni se odstanu i tebi objasni situaciju, da ti gaš, a sad kužin, aha, okej, okay, nema vremena, gotovo je, razumiješ, izgubio si bitku, izgubio si rat. To je već uključivanje emocija, tako? Molim? To je već uključivanje emocija, ako ne znam, vidimo civile ili... Da, da, to je već uključivanje mozga i svega ostalog, ali ne smiješ. To je ideja, inače nisi predan, ha? A oni u pravnu gledajući, zbog toga što inače postoji u zakonu da se ponekad ljudi ne mogu pozivati na naredbe nadređenih. Ako brutalno krše, ako brutalno krše konvencije i pravila, a ovo nikako ne bi bilo brutalno kršenje. Imaš vojni cilj, ja? Došao si tek tamo i sad kad bi on na sudu došao i rekao, došli smo tamo, meni ništa nije bilo jasno, ja sam samo htio pitati, malo popričati da vidim o čemu se ovdje radi, a niko me nije htio poslušati, niko nije htio potrošiti ni 5 minuta na mene. Htio sam to... U zatvor. Genocida sa Hitlerom i s ovim, to je drugo. Ono, kako? To genocida, recimo, koje Hitler radi, ovo to su dvije paralelne stvari. To su dvije različite stvari. Hitler nije imao autoritet iznad sebe, koješ. Dok ovi, recimo, drugi, koji su njega, neki su čak prošli više, ono što bi rekli, znaš, morali su, bili su pod prijetnjom. Neki koji su čak bili pod prijetnjom i nisu kao imali drugog izbora, svejedno su bili kažnjeni, jer su zapravo imali izbora, mogli su prihvatiti smrt. Mogli su prihvatiti smrt ili pobjeći, izložiti se, pa smrti u principu, jel? Ali nekad, znaš, u toj situaciji ti ne vidiš stvarno izlaza, te kasnije kad završi rat, lako je reći onda. A što da je rat trajao 15 godina? I da nisi imao kamo pobjeći. Tako, niko to ne zna kad rat počne. Tako, uglavnom, najsigurnije je slijediti autoritet. Najsigurnije je slijediti autoritet. I prava predaja stvarno znači, posebno u ovoj našoj školi, striktno slijediti propisane principe autoriteta. Striktno ih slijediti. I ako imamo kakvu sumnju, pitamo. Zašto ovo moram slijediti? Autoriteti će nam objasniti. Znači, vrlo rijetko u duhovnom životu imamo principe kao u ratu da neko kaže slijedi zato što ti ja kažem. To samo u kriznim situacijama, recimo možemo biti na nekom propovjedačkom festivalu i sada ja ti dam instrukciju, pričaš nekim ljudima i ja dođem iza tebe i šapnem ti u uho, nemoj im govoriti o ovome, samo im govori o ovome. I samo odem od tebe. I sad ako ti ideš špekulirati, a ja sam ti autoritet, da ti znaš bolje i tako dalje, padaš. Moraš me slijepo poslušati. Jer u toj situaciji ja nemam mogućnost da ti objašnjam. Ljudi su u pitanju, propovjedanje je u pitanju. Dođem kao nadređeni tvoj koji zna bolje i vidim situaciju, odredim je, procijenim je, nemam vremena da ti objašnjavam. U pitanju je duhovni život ljudi. Dam ti instrukciju, ti je moraš izvršiti. A to je tako rijetko, znaš, ono, da će biti baš takva situacija, ali će se dogoditi, na primjer, baš u situacijama u kojima sam ja često bio. To su bili samo pogledi ovako očiju, ovako samo, ne, nemoj o tome pričati, ne, nemoj toj osobi ništa govoriti. Samo ovako bi mi autoritete napravili, ja bi odnose povukao. Kasnije će mi on objasniti, ja znam da će mi kasnije objasniti, razumiješ? Kao ako preživiš tu bitku, objasnit će ti nadređeni zašto smo pucali po civilima, on će ti objasniti zato što je bilo to i to. Dobro da sam poslušao, da nisam poslušao, sad bi bio smaknut ili bi bio u zatvoru ono, dobar dio života. Tako da je, to je ta vrsta predanosti gdje ti pucaš po, kao, civilima, i misliš, Bože, šta ovo radim, ali moram ovo sad raditi, pa ću kasnije pitati. To nosi sa sobom rizik da si zapravo poslušao tiranine, totalne luđake, razumiješ, i da si napravio masakr nad djecom ili tako nešto. A je moguće, znaš, moguće, ali to ćeš saznati kasnije. I ako ispadne da je tako, bježi iz te vojske čim prije. Znaš, ono, dezertiraj kako god znaš i umiješ. Ili kaži, neću, evo, stavite me u zatvor, ali onda to napravi onda kad je pravo vrijeme, znaš, ne kad treba izvršiti instrukciju. Tako, u datoj situaciji, kada se treba ponašati kao duša, ponašamo se kao duša, kasnije ćemo analizirati jel sam mogao ovako, jel sam mogao onako. Najsigurnije je djelovati kao duša. Najsigurnije je biti ponizan, slijediti autoritete, slijediti riječ Božju. Kasnije možemo razmišljati, diskutirati, kad prođe situacija, kad više nema opasnosti, da li smo mogli bolje ili nismo mogli bolje. Ja. Bolje to kasnije.
Tako isto kad vidimo grešku u svom autoritetu, koju mi vidimo kao grešku, treba to na drugčiji način ukazati na to. Kasnije, ovo sam samo htio povući tu, kasnije se to napravi. Sad poslušaj, kasnije diskutiraj o tome da li je ovo bilo u redu ili nije u redu. To znači biti predan, imati povjerenje. Što imamo povjerenje? Da je naš autoritet savršen? No, to bi bilo besmisleno. Da je naš autoritet savršeniji nego mi. To da. I da se više isplati slijediti nekoga koji je savršeniji od nas nego nas sami. Jel ćemo mi napraviti više grešaka? Teže greške. Mi ih nećemo prepoznati kad ih napravimo. Mi ih nećemo znati ispraviti kad ih napravimo i prepoznamo čak. Stoga se više isplati autoritet. Uvijek imate autoritet. Uvijek imati oko sebe ljude koji su pametniji od nas, iskusniji od nas, stariji od nas, napredniji od nas. Uvijek se to isplatimo. Nikad se ne isplati imati ljude koji su manje napredni od nas. Jer onda ništa nećemo napredovati. Nema nas ko voditi. Prepušteni smo svom ograničenom umu. Kad dođeš jednog dana na nekakav vrh, da. Autoritet je ipak jedan dragi bog, ne? Da, u jednom momentu, ali u jednom momentu baš nema nikog ni živog oko tebe ko te može voditi, a do tada se nadamo da ćemo izgraditi toliko povjerenje u Boga da više nas ne mora, mislim ne mora, uvijek nas mora, ali znaš, ono, u tim zadnjim trenucima ili zadnjim fazama duhovnog napretka i materijalnog života nekako se očekuje da mi druge vučemo, a ne da nas neko vuče, ali da mi budemo taj koji vuče druge, koje drugi ljudi slijede zbog kvalitetnog života, prvog kvalitetnog primjera. Znači, što se tiče tih slušanja autoriteta, neke šeme, matriksa, zapravo ta stvar je iskorištena, jednako ga, mislim, klasična svakodnevna država, recimo, ono, praktički u malom je slika, ono, dođe ti račun i plati ga, pa se žali. Oni znaju zašto ti poslije račun. Znači, očekuje se tako jedna poslušnost. Poslušnost, da. No. Prema sustavu. Da. Da, oni ne rade grešku, da. I čim nazoveš, je ova neka greška, oni odmah, kakva greška, to s ti neku grešku napravi. Odmah će ići na to da s ti neku grešku napravi. A to kažeš, taj primjer sa vojskom, isto takav sustav, to je onako prizemni sustav, da. Je. Nije to... A ja bih rekao, recimo, kad je povjerenje, recimo, daješ nekome, ono, s povjerenjem daš nekome da nekoga vodi, recimo. Da. Mlađe kako da. Daš povjerenje da neka osoba, neku mlađu osobu... Recimo, daš mu povjerenje, da. Ali što to znači? To znači to da nema, ta... To nema povrata, mislim. Ne, ako sad tako se tu išta dogodi... Nema, gotovo. Tako je, da. To ona ideja, ono, ja tebi, ti meni. Da, nema tu garancije niti povlačenja uloga, nego je to daš pa ćeš ili dobiti ili izgubiti, ali prihvaćaš jedno i drugo. To je pravo prepuštanje, da. E, tako, a to radimo u svijetu, na primjer, to možemo vidjeti isto i u primjeru muža i žene, jel? Recimo, odaberem ženu i sad kažem, sad ja sam tvoj muž, ti si moja žena i sada idemo živjeti skupa i ja sad imam povjerenje, dajem povjerenje njoj da me prevari ili ne prevari. Da napravi preljub ili da ne bi, ja ne mogu nju kontrolirati cijelo vrijeme, nego sam s njom i neko može reći, čekaj, kako ti znaš da sad tvoja žena, ona je otišla kod prijateljice, kako znaš da nema, intimne odnose s nekim muškarcem, ne znam, pa kako, je li te strah? Pa nije. Pa šta, vjeruješ iskroz? Pa, vjerujem. Ali šta ako ti ipak prevari? Pa neka prevari onda. To je ta ideja, neka me prevari, mislim, ne želim da me prevari, ne tražim da me prevari. Ali prihvaćam da ako me prevari, da ću biti prevaren. Biću rogonja. Biću što god, jel? Sija. Šta ako te žena ostavi, šta ako te muž ostavi? A onda ću biti ostavljen. Ali ja ne želim da se to desi. A onda se nemoj uopće petljati sa suprotnim spolom. I onda se to neće nikad dogoditi. Nema nikad biti ni sa kim, pa te niko nikad neće odbaciti. Ali to je, to nije. Rješenje, očito je rješenje. Da budi sa osobama, ali pusti da te napuste. Dozvoli da te prevare, da te odbace, da te zamrze, da budu nepravedni prema tebi. Dozvoli, u kom smislu dozvoli? Kad se dogodi, nemoj biti začuđen. O, što je sad ovo? To, ono. Ja sam spreman i na to. Dao sam povjerenje, sad sam spreman. A ne, dao sam ti povjerenje i nisam spreman da me iznevjeriš. Ne, to onda nije povjerenje. To je ucjena, to je kupovanje. Ja ti sad dajem povjerenje, sad pazi što radiš.
Ja sam sada samo s tobom tjelesno i sad ti moraš samo sa mnom biti. Naprimjer, mi bi trebali reći svom partneru, ja sam sad posvećen tebi, ti kako god hoćeš. Reci. A što raditi sa ljudima koji te ucijenjuju? Makni se od njih. Niko te ne može ucijeniti. Razumiješ, samo može Krišna doći ucijeniti. Jer on jedini ima kontrolu nad tobom i moć nad tobom. Niko drugi nema moć nad tobom. Sad ti daješ moć u ruke. To je ono što je super kod Veda. Koga ćemo slijediti, koje autoritete, oni koji nam se nametnu? Ne, one koje mi sami odaberemo. Znači, to je opet naš odabir. Opet mi imamo kontrolu. U konačnici, ta predaja, na primjer, kad ćemo se predati Bogu? To je naša odluka. Ali čekaj, ako je naša odluka, kako je onda predaja? E, što je ta poanta? Kako je onda predaja? Ako je u konačnici moja odluka, ako ja odlučim kad će to biti, a ne Bog, pa opet je to pod mojom kontrolom, onda čega se mi to bojimo? A? I što ako se predam Bogu i on me izneveri, ali se mogu povući nazad? Mogu. Pa gdje je tu onaj rizik? Stvarno, kad malo pogledamo, gdje je tu rizik? Ako sam sad bez Boga i u jednom momentu prihvatim Boga u svoj život, da li ga mogu opet odbaciti? Mogu. Pa gdje je tu rizik onda? Što ja to stvarno ulažem? O, vrijeme, ali čekaj, ako sam vječan, onda šta, vrijeme je neograničeno. Zato Vede kažu, totalno je idiotski, budalasto, ne predati svoj život Bogu, jer nemamo šta izgubiti. Uvijek imamo opciju korak nazad, na dno, odvojeno od Boga. Uvijek postoji ta opcija, to je ono što čini dušu savršeno. Ta opcija da ode od Boga, a ne da je pritisnuta uza njega, kao uza zid i da ne može dalje od njega. I kada se nalazimo u tom stadiju praznine, kada nemamo sigurnosti i obećanje više, ja, tu se naša podsvijest otvara. Tu se naša podsvijest otvara i tu dolaze do izražaja naši karakterni štitovi. A o tome u prvoj knjizi, molim vas, proučite, da ne... Stvarno je lako za razumjeti, karakterni štitovi su naša vanjska prepreka ka ulasku u podsvijest. Ne možemo ući u podsvijest dok god njegujemo karakterne štitove. Ne možemo u potpunosti ući, bar, no? Ne možemo skroz provaliti unutra i naći i razotkriti sve naše traume. Dok god hranimo karakterne štitove, dok god ih držimo aktivnima, mi se zapravo zatvaramo za promjenu. Nismo otvoreni za promjenu. Tako, proučimo malo do sljedećeg puta šta su karakterni štitovi. Pa ćemo mali kviz isto napraviti da vidim, malo ću vas propitati ovako. Neobavezno čisto. Šta su karakterni štitovi? Kako se riješiti karakterni štitovi? Kako se riješiti karakterni štitovi? Jučerašnje predavanje. Odluka, jednostavno, ništa drugo, nikakva tehnika posebna. Mislim, super bi bilo da imamo o čemu pričati, nemamo o čemu pričati. Doneseš odluku i prestaneš sa tim djelovanjem. Naprimjer, kako ući u dućan i ne... Kako uđeš u dućan svaki dan i ne kupiš kutiju cigareta? Kako ne kupiš kutiju cigareta? Kako uspiješ to? Odluka. Što svaki dan moraš odlučiti da ne kupiš? Odlučio sam jedan put. To više ne radi. Ali kako uspiješ svaki dan ne kupiti kutiju cigareta? Kako ti to polako? Opiši nam proces kako uspiješ ne kupiti kutiju cigareta. Nema fokusa na cigarete. Nema fokusa. Nema fokusa, nema ni truda, ali tako? Uopće se i ne trudiš. Niti se ne sjeti. A? Kako uspiješ ne pojesti meso? Kako uspiješ ne zaklati životinje? Znate, to je besmisleno pitanje, jel da? Kako uspiješ ne učiniti to? Pa jednostavno ne, lakše je ne. Preskočiš tu aktivnost, ne moraš o tome razmišljati, imaš više mjesta za druge stvari. Sve zapravo je lakše ne, nego lakše da. A kad nešto trebamo da, krenite u nešto novo, to je. Kad trebamo nešto novo. Ali šta u materijalnom svijetu može biti novo? Mi čak i u duhovnom životu prakticiramo sve iste aktivnosti kao i u materijalnom životu. Samo što su usmjerene na rituali, sve isto, sve se bavimo, sve se neki potezi tijelom, elementem, muljamo po rukama, samo u drugoj kombinaciji. Čega se mi to stvarno, šta mi to novo možemo napraviti u ovom svijetu? Ništa zapravo. Šta, ujutro se ustaješ, svako jutro se ustaješ. Samo se ustaneš ranije. Znaš, ono, to nije da
da je praksa duhovnog života da se ujutro ne ustaneš. I da ostaneš u krevetu za uvijek. Mislim, znaš, ono, to bi bilo kako to, ajme, kako će to, ali sve je isto. Znači, ustajanje, tuširanje, jedanje, odmaranje, rastezanje, neko disanje, izgovaranje riječi, sve je isto kao u materijalnom svijetu, samo sadržaj promijeniš. Znači, kad malo bolje razmisliš i kad pogledamo u praksi, ništa, nema neke predaje, stvarno. To je samo transformacija aktivnosti iz jednih u drugi. A da li se ti karakterni štitovi miču prihvaćanjem u toj novoj situaciji? Znači, imaš situaciju koja je izvan tvoje kontrole i ako je prihvatiš, onda se miču kontrolni ti štitovi. A situaciju, na primjer, imaš... Nešto što je novo što ti kao pobuđuje, ne znam, strah, neku reakciju ili ono, taj dio. Tebe, da reagiraš na određeni način. I sad, da li prihvaćanje te situacije takve kakva jest, znači ja ju prihvaćam, nek bude kak treba biti, mičem taj štit? Ne prihvaćanje situacije, nego prihvaćanje svoje reakcije na nju. Naprimjer, ja vidim nešto na čim imam, znači nemam kontrol. Naprimjer, vidim da nas špricaju chemtrailovima. Ne prihvaćam situaciju da nas špricaju chemtrailovima. Prihvaćam činjenicu da nemam kontrol na to. To je sve. Prihvaćam činjenicu, ja na tim nemam kontrolu. To je ono što prihvaćam. Okay. Možemo prihvaćati tako našu ljutnju i bilo kakvu reakciju. Neko, recimo, loše vozi, da. I ti se naljutiš na to, da. I ti kažeš, ja prihvaćam da sam ljut. Ja sam ljuta osoba. Ja prihvaćam to da se ljutim u ovoj situaciji. Znači, prihvaćam tu činjenicu da je to. Ne ljutim se ja, to me on naljutio. Inače se ja ne ljutim, ali ovako prihvaćaš da se ti ljutiš. Ti se voliš ljutiti. Naprimjer, ja te pitam u auto, jesi ti sad voliš ljutiti? Ti ćeš ne. A ja ćeš nije istina. Prihvate da se voliš ljutiti. Jel bi to značilo da ne prihvaćaš? Znači, ljutiš se, ali ne prihvaćaš da se ljutiš. Mm-hmm. Ne voliš tu ljutnju. Što? Naljutio se, uživaju u tome. Prihvati. Ja se sad ljutim. Ja sam ljut. Otvorim prozori. Ja sam ljut! Zašto? Jel drugi loše voze? Treba bi biti ljut kad ti loše voziš, a neka drugi loše voze, to je iracionalno. Ali eto, mi to radimo. Upadamo u zamku, zapravo, ova cijela priča je zapravo o mislima u glavi. U glavi, da. To naše projekcije, sve te slike, ne? Ova, sve naše, da. Ta predaja, ako ide kroz misalni ovaj kliker, je... zaprljena na neki način. Ja. Može, morala biti bez toga. Ne? Bez misli, tako je. Ali onda te ja mogu... Ali možemo ignorirati. Ako ja ipak izmisli, recimo, napravim situaciju da, ne znam, skinem se gol, cipele, bacim i odem van je, ne znam, 6 stupnjeva, ne? I jesam ja onda lud ili šta sam? Pa da, lud si. Jel to nije nešto što ti je autoritet dao instrukciju da napraviš? Ako ti je autoritet dao, to je onda druga stvar, onda neću tebe pitat, nek ću pitat tvoj autoritet šta si mu ovo rekao. Ali vidim, tvoj učenik je jako predan, jedno ga hoda golu na okolo, svaka mu čast, on zaslužuje blagoslove, no međutim kako smo to instrukciju dao, znači ti bi bio predan. Ali bi ti onda prišao i rekao kakav si ti autoritet odabrao, što ti bio, što ti to radi. Znači nema šanse da se takva situacija dogodi ako imamo autoritet. Vidi, što je to? Ja sam uzao ekstremni ovaj slučaj da isprovociram ovako razmišljanje, jer to se inače dogodi nekih puta ljudi, ono kako bi rekao, propale na onako, odu ili prolupaju, ne znam. Ja, to nije predaja, da, to može biti. Dobro, to nije predaja, ali ipak u toj cijeloj predaji se žonglira sa inteligencijom nekakvom, znači sa nekom kalkulacijom upoznati. Je, zato se predaja događa na tri nivoa, duhovni, mentalni i fizički. Znači, predaja mora biti na sva tri nivoa. Znači, duhovni, to je razumijevanje da smo mi sluge Boga. I prihvaćamo to, ja sam sluga Boga, moram raditi ono što mi Bog kaže. Ja želim raditi ono što mi Bog kaže. Ok, to je prvo. Drugo, mentalno, kako to napraviti? Onda. Ego kaže ja sam sluga Boži, inteligencija kaže a to znači da bi trebali raditi ovo, a ne bi trebali raditi ovo, kojiš odmah inteligencija služi, odmah, sve ovisi što ti, ako ti kažeš ja sam muškarac, stoga moram piti pivo i vino i vatat ženske, znaš ono i tako te, inteligencija, ona će razlikovati, diskriminirati u skladu sa tim što ego kaže ko sam ja. Znači ego kaže ja sam tijelo, inteligencija kaže, iz toga mi treba
meso, kolači, cigarete, alkohol. Donosi zaključak, ali inteligencija je nepristrana, ona samo ona čeka da dođe instrukcija od njega. I onda kada inteligencija zaključi što bi trebalo, znači misli, emocije, ide u crtanje toga, znači kako sad, plan, napraviti vizualizacije, osjećaj, onda, i onda te on vodi u sklasti. I ako ego kaže ja sam duhovna duša, onda inteligencija i se idu onda potruditi da, da služe dušu u skladu s tim. I onda je to predaja, na primjer, ako sam ja duhovna duša i trebam služiti Boga, trebam napraviti ono što Bog kaže. Bog kaže da se trebam ujutro rano ustati. Ok, fizički idem navit sat, mentalno idem odlučiti da ću se probuditi, zato što sam ja, moj ego kaže, sluga Boga. I ujutro kad mi zvoni sat, moje tijelo će reći, ne, ali moj koji je već predan, odnosno i odlučio, to je da, ustajemo se. I tako, tako ide predaja na svim nivoima. Dok u jednom momentu nema nigdje otpora. Sve automatski, znaš, kao majka, u sred noći se diže na hrani dijete, ona napola spava, jer sjećam svoje bivše žene. Spava i doji dijete, no? Sve radi, neke pokrete, u isto vrijeme spava, sve automatski. No? To znači da smo oslobođeni kad prestanemo otpor. Kad, da, nema više otpora i služimo Boga spontano i ispravno, naravno, onda smo oslobođeni. Onda je to prosvjetljenje, to je taj vrhunac. Ovolutena inteligencija zapravo se zgasila. Odnosno, umirila jer je sve štima i sve štima funkcionira. Prestane je analizirati. Prestane biti, prestane uznemiravati. Toliko bude naštimano na taj viši nivo da nema više smetnje ničega, nema uznemirenja, niti tijelo uznemiruje, niti niti inteligencija, niti ego, niko više nas ne uznemiruje, to je takav predivan mir unutra. I u tom miru mi onda možemo čuti glas Boži. Tek u tom miru. Će se Bog uopće usuditi, nama obratiti, znači nećemo ništa čuti. Ok. Hvala vam puno. Idemo sad. Thank you.